Destabilizacija sustava. Svaki sustav u kojem je stabilno po njegovom izboru, to je dobar sustav. Tamo gdje se ljudi bune, gdje hoće objašnjenje, čak ne promjene. Dakle, objasni mi zašto ovo radiš. Objasni mi zašto si kriminalca nagurao za državnog odvjetnika. To je moje pravo, ja mogu sve. Ali onda, par tjedana kasnije, prekjučer ili kad, izjavi da sam znao ranije, možda Turudić ne bi bio kandidat. Dakle, to je još bezobraznije, to je još drskije. Dakle, sad kad si sve to odradio, sad nam se smiješ u lice i kažeš da sam znao na vrijeme. A kad je to, prijatelju, na vrijeme? Kad? Prije 5 godina. Pa ja sam ti to dao prije saborske rasprave. Tko bira državnog odvjetnika? Sabor. Koga predlaže? Klika. Koga imenuje? Nažalost, opet klika, ali u tom trenutku ima se dovoljno vremena da kažeš, gle, ovo je previše, dogodila se, čak ne mora biti ni greška. Taj tip ne može biti državni odvjetnik. Ti to svejedno guraš. I onda ti je problem, onda ti je problem N1, problem ti je Indeks, dakle sve mediji koji, na N1 izlazi svašta, da se razumijemo, dakle, po meni vrlo često bez kriterija, bez jasnih uredničkih kriterija, ali to je izbor N1. Međutim, ono za što ih ne možeš optužiti, i ne samo N1, je da ih netko kuba sa lovom, da je netko daje peneze. Ovi koje vodi Pop, ovaj, onda Hanđar Medija, pa ti ljudi su, dakle, nafutrani, oni su napunjeni lovom koju HDZ izvlači iz fondova koliko može, iz državnog proračuna, i daje im novac. Pa imali ste prije 2 dana konferenciju nekakvog zavičajnog ekonomskog kluba u režiji Večernjeg lista. Što, o tome treba šutjeti? 2 dana prije izbora. Koliko su novaca i kojih novaca dobili od vlade za tu glupariju? Koja neće ni jedne lipe u Hrvatskoj donijeti. Dakle, netko dobija novac. I uvijek slijedite trag novca kao bloodhounds, kao krvosljednice, kao psi lovački. Čovjek miriše na 30 metara, a pas na 5 kilometara, 10 čak.